uređenja i unapređuje turistička ponuda ovog kompleksa. Ja vam mogu još pričati o tome, ali dajem riječ načelniku opštine koji će vas pozdraviti, gospodin Slobodan Savić. Dame i gospodo, naši dragi odbornici, vidimo ovdje imamo gostiju iz Kanade, pa ih posebno pozdravljam, posebno oni koji su vezani za ove prostore. Danas imamo jednu čast da otvorimo dio jednog kompleksa Pećine Orlovače na ovom prostoru. I zahvaljujući Slavku koji je evo već godinama radio na tom projektu, mi smo već ovdje nešto uspjeli da učinimo u skladu sa projektnom dokumentacijom. Šta smo tu uspjeli, evo vidjet ćete i sami, ovo je jedna prilazni put do same Pećine Orlovača, ova kućica ovdje gdje će se moći osoblje kulturnog centra, odnosno naš kustos koji je zadužen za ovaj dio moći da ima svoju kancelariju gdje će moći naši turisti da dođu, da ide sve ovo i tako dalje, jer ovo što je Pećina Orlovača, to nam je sam Bog podario, da u jednom kompleksu turističkog sagledavanja Jakorine, Pala, da imamo i ovo. Može. Kao je to neko osjećanje, oni vode brigu o tome. Izdjevio je tu životinju zato što je nosa njihove domaće životinje, ali se ne konzervira. To je preduslov za formiranje pećinskih ukrasa, stalaktita, stalagmita, drapirja, bigrenih kada. Ova pećina je bogata pećinskim nacrtom, ovdje sa lijeve strane gdje uvijek se prolazi. To je stalagmit, pećinski ukras koji ide u... Ovdje su bile ova strata, kada su došli... I stalaktita i stalagmita su tropičnih stubovi. Dakle, priroda je nadječala čovjeka i kao što je sve. Nije. Vidite, pitaju kad je najbolje vrijeme za posjete. Jesen i proljeće, zbog vode i kiše koja pada ovdje. Desno, bigrene kade. I ovo ispred meni. Vidite, ovo su bigrene kade, one su ispunjene vodu. Zašto mi znam? Ja. Samo što je okrenuto.